Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Pratite vijesti televizije Dalmacija. U Hrvatskoj u posljednja 24 sata zabilježeno 9157 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2, pa je broj aktivnih slučajeva narastao na 55500, a umrle su 23 osobe. Priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Među oboljelima je 1755 pacijenata na bolničkom liječenju, od kojih je na respiratoru 216. U samoizolaciji su trenutno 22292 osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 2444 obrađena testa, danas je 1429 novo oboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Od ukupnog broja novo oboljelih 723 osobe su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1085 građana nalazi se u samoizolaciji, a na bolničkom liječenju je 217 COVID pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 44 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata preminulo je 8 osoba zaraženih COVID infekcijom. Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine osudila je odluku da se antigenska testiranja prebace u ordinacije obiteljskih liječnika, ustvrdivši da se time skriva nesposobnost zdravstvene i političke administracije i ugrožava pacijente. Da takva odluka ne može zaživjeti, mišljenja je i uvažena splitska liječnica obiteljske medicine, doktorica Vikica Krolo, zamjenica predsjednice Hrvatske liječničke komore. 2223 liječnika obiteljske medicine u Hrvatskoj skrbe o 3,66 milijuna osiguranih osoba. I onako preopterećene liječnike primarne zdravstvene zaštite nije se ni konzultiralo. Nakon odluke da se i antigenski testovi priznaju kao dokaz oboljenja od COVID-a, samo im je nametnuta još jedna obaveza u pandemiji. Dakle, mi smo trenutno u eksploziji epidemije COVID-om. Rekli smo da je vjerojatno sada omikron u pitanju i da se zaražavaju više mladi ljudi koji onda to i prenose svojim starijima, i s obzirom na tu brojnost zaraženih imamo jedan veliki pritisak i na primarnu zdravstvenu zaštitu, na obiteljske liječnike, i sad imamo recimo dnevno mi od 150 do 200 tih kontakata, od toga 70 do 80% su vam u stvari poslovi vezani uz COVID. Da li je to slanje na testiranje, kontroliranje simptoma kod onih koji su pozitivni, određivanje izolacije, zatim zatvaranje, otvaranje bolovanja itd. I na kraju krajeva kontrolirati da li imaju simptome koje trebate onda poslati u bolnicu. Vidimo isto tako kako naša bolnica govori da je isto u jednom velikom opterećenju. Znači, po svemu smo mi po tim brojkama zapravo u povećanom broju oboljelih od epidemije. S druge strane, liječnici su svjesni da postoje i druge bolesti. Pacijenti su toga svjesni. Oni rijeđe dolaze u naše ordinacije od straha od zaraze, i mi zapravo kad nam dođu primjećujemo da onaj manji broj koji se usudi doći u naše ordinacije vam zapravo ima teže simptome, na primjer kardiovaskularne, dijabetesa, onkološki pacijenti kasne sa svojim pregledima, sve zbog COVID-a. I sad, vi ne možete ne raditi i za te ljude. Jer ti ljudi trebaju isto tako hitno vašu pomoć. Nije sve samo COVID koji je, moram reći, s obzirom da je mlađa populacija i nije toliko ovog trenutka u toj brojnosti prevelika teška bolest, ali zato zbog njih koji nas opsjedaju ne mogu do nas doći oni koji nas stvarno trebaju. Liječnici obiteljske medicine su preopterećeni, moraju brinuti o svim svojim pacijentima, a ne samo onima s COVID-om. A gdje bi tu još bilo mjesta za testiranja? Onda nam se totalno čini nesuvisla ideja da se naše ordinacije, koje moraju i dalje raditi svoj posao, pretvaraju u punktove za testiranje, pa makar ovim brzim antigenskim testovima. Vi ne možete u jednom prostoru, kao što je i naša ordinacija ili većina ordinacija u Splitu i u cijeloj županiji i u cijeloj Hrvatskoj, koje nemaju uvjete kakve epidemiološka struka zahtijeva za testiranje. Dakle, u uputama za testiranje vi imate da je najsigurnije testirati pacijente na otvorenom prostoru. A pa vidite i sami da se ta testiranja provode iz nekih kontejnera, kroz neki prozor. Osoba dobro zaštićena, samo uzima briseve, ljudi su na otvorenome, razmak mora biti. To nemate u našim ordinacijama. Već prostorni uvjeti ne ispunjavaju epidemiološke standarde, a to je tek početak problema. S druge strane,
zbog svih ovih miješanja, znači pacijenata, i do sad kažemo da smo teško dostupni, pacijenti što nas i ne mogu dobiti zbog opterećenja, nas samih telefonskim pozivima zbog COVID pozitivnih pacijenata, sad zamislite da ti isti pacijenti iz nekog razloga trebali bi doći kod nas. Opet neće doći. Znači mi ćemo itekako naškoditi sa ovom odlukom našim pacijentima. I mi kao odgovorni liječnici, nije nama to teško raditi. Gledajte, ako bi mi to radili, to je lagani posao. To rade ljudi sami kući, znači testiraju sami sebe. Kad mi bi samo to radili, a morali bi, jer ako iza svakog pacijenta morate, ako je on pozitivan, pa ne možete isti tren primiti nekoga drugoga. Vi morate sve dezinficirati, neće onaj sljedeći koji je možda negativan doći odmah iza njega, znači postoje pravila. Vi za svakog pacijenta morate izdvojiti samo za testiranje 15 minuta do 30. Šta bi mi drugo radili? Pacijenti se i onako već žale da su im teško dostupni i primarni i bolnički liječnici. Liječnici odgovorni prema svojim pacijentima to neće raditi, sigurna je Krolo. To je jednostavno donesena nekakva odluka da bi se pokazalo kao da se nešto pametno radi. Ja mislim da to nije dobra ideja, nije pametna ideja, neće zaživjeti u stvarnosti. Da se masovno sve prelije s punktova na ordinacije obiteljske medicine jednostavno je nemoguće. Ima drugačijih načina da se riješi ovaj problem, a ne sve preko leđa preopterećenih obiteljskih liječnika, poručuje doktorica Vikica Krolo. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević je donio odluku o obustavi primjene odluke o privremenom financiranju, donesene nakon što Gradsko vijeće Ujedinjene oporbe nije usvojilo proračun. Odluka o privremenom financiranju je za 3 mjeseca funkcioniranja grada predvidjela iznos od 7,4 milijuna kuna, što je za 25 milijuna kuna manje od dostatnog. Gradski djelatnici još čekaju plaću za prosinac prošle godine. Blokirana su i sva socijalna davanja građanima. U Solinskoj gradskoj upravi užareni telefoni, nervoza, građani zovu, traže svoj novac, raspituju se što se događa i kada će biti. Sve je zablokirano, no ne zadugo, poručuje gradonačelnik Dalibor Ninčević s konferencije za medije na kojoj je preko pola sata detaljno izlagao ozbiljnost situacije, ali i rješenje koje je našao kako bi pokrenuo grad. Nakon evo što je gradsko vijeće nije usvojilo proračun grada Solina i nakon što je donijelo odluku o privremenom financiranju koja je totalno nije u skladu sa zakonom i s kojom nisu predviđena dovoljna sredstva da bi se mogli servisirati sve obaveze u prva 3 mjeseca. Jedino što mi je preostalo u ovom trenutku je to da donesem temeljem zakona odluku o obustavi od primjene njihove odluke o privremenom financiranju kojim zakon daje mogućnost i isto tako temeljem mišljenja ministarstava kako bi što brže grad profunkcionirao, radim na izradi odluke o nužnim izdacima i rashodima za prva 3 mjeseca koji će omogućiti koliko toliko normalno funkcioniranje grada. Odluka je bila raspisana na 8 stranica, nije bilo lako donijeti, no reagirao je na vrijeme i kazao da ju je donio u zakonskom roku unutar 8 dana. To znači da će već idućeg tjedna svi naši sugrađani koji temeljem zakona i naših odluka imaju pravo na isplate bilo socijalnih davanja, isplate stipendija, isplate obiteljima 4 i više djece i drugih davanja, da će na svoje račune dobiti ta sredstva. Isto tako ovim putem se želim zahvaliti njima, svima onima koji su ovom odlukom bili onemogućeni u ostvarivanju svojih prava, a i djelatnicima gradske uprave, ustanova u vlasništvu grada, jer im njihova zarađena plaća kasni već gotovo 15 dana. Ovom odlukom o nužnim rashodima gradonačelnika omogućit će se isplata plaća, isplata svih drugih davanja i realizacija ugovorenih obveza do kraja ožujka, koje nije bilo moguće podmiriti sa 7,4 milijuna kuna. Ovu odluku sam poslao na Ministarstvo financija, za koja će naravno donijeti pravorijek. Ja osobno smatram da je ona toliko neutemeljena u zakonu i zapravo nije moguće provoditi da će tu odluku potvrditi, ali ono što je važno, ne moram čekati odluku i potvrdu ministarstva, već tu odluku mogu donijeti odmah, izrađuje se i evo ja vjerujem da će već idući tjedan ona biti primjenjiva. Proračun ne može zamijeniti ništa, poentira Ninčević i povlači političku paralelu sa situacijom u Trilju. Oni su je donijeli protiv grada i protiv svih građana jer neće moći ostvarivati svoja prava. Često se voli povlačiti paralela s ovom situacijom u gradu Trilju, jer je gore isto tako znamo da nije usvojen proračun, pa je išla ta odluka o privremenom financiranju. Međutim,
Evo, ja ću iznijeti neke podatke pa vi procijenite sami. Sjednica gradskog vijeća saziva predsjednik gradskog vijeća. Odluka o raspravi i usvajanju proračuna je bila 22. u 17 sati i u Trilju i u gradu Solinu. Odluka o kojoj se raspravljala o usvajanju odluke o privremenom financiranju je bila 30. prosinca i u Solinu i u Trilju. Evo, pa vi sada zaključite. A ja samo želim poručiti da svaki grad ima svoje specifičnosti. Ova situacija koja je u gradu Solinu, nje nema nigdje u Hrvatskoj. Neizglasavanje proračuna bez rasprave amandmana i sve što je uslijedilo nakon toga Ninčević ovako objašnjava. Prije svega ne smijemo zanemariti činjenicu da je tamo pet različitih opcija, da je to teško uskladiti, ja to razumijem. Najveću odgovornost sasvim sigurno ima nezavisna lista mladih jer imaju najviše vijećnika i imaju predsjednika gradskog vijeća. Tu svoju nezrelost, neodgovornost, prema meni, prema građanima, oni su potvrdili i prijašnjim odlukama, a naročito odlukom o neizboru ravnatelja Tončija Čičerića za ravnatelja javne ustanove u kulturi Zvonimir, gdje su zapravo bez ikakvog argumenta odbili potvrditi njega za ravnatelja, a da istovremeno nisu imenovali drugu osobu kao vršitelja dužnosti. I mi praktično sada imamo jednu ustanovu koja je bila primjer funkcioniranja, ne u našem gradu, ne u županiji, nego u cijeloj Hrvatskoj, koja je obezglavljena jer nema uopće vodstvo, odnosno nema ravnatelja ustanove. Zato kažem, mislim da je kombinacija svega pomalo, neznanja, nesnalaženja, ali i bahatosti. Moram to reći sasvim otvoreno, ali i bahatosti. Njemu nisu naštetili, na kraju trpe samo građani, podvlači Dalibor Ninčević. Radovi parkova i nasada Split na uređenju pazara napreduju po planu. Zakupci će do kraja tjedna isprazniti štandove, a radnici su već prionuli ručnom čišćenju. Veliki dio istočnog zida Dioklecijanove palače već ima novo lice. Iako se digla velika prašina oko preuređenja Splitskog pazara, radovi su se zahuktali, a dobar dio Hrvojeve već je ispražnjen, te istočni zid palače već otvoren pogledima. Kao što možete vidjeti, srebrna vrata su u potpunosti ispražnjena, sad slijedi ispražnjenje Hrvojeve, većina tih štandova, piramida, mojih tako nazvati, već je prazna. Na jugu isto dobar dio terena već srana sa zemljom i sve se priprema za radovi koji uskoro kreću na terenu 5, gdje bi u budućnosti svi prodavači iz pazara koji su do sada radili na srebrnim vratima u Hrvojevoj na tom južnom dijelu pazara imali svoje mjesto za rad. Ove subote će se Splitsko gradsko vijeće još jednom okupiti na tematskoj sjednici vezano za sve gradske tržnice. Tu svaki pazar ima svoje posebnosti, svoje nekakve probleme koje ćemo morati rješavati u narednom razdoblju. To će biti zadatak parkova i nasada. Gradski vijećnici bit će izvješteni o svakoj tržnici ponaosob, njenim problemima i što će na njima biti rađeno. I nadam se da će biti zadovoljni s onim što će čuti i od direktora i od nas kao izvršne vlasti. Iako su zakupci na glavnom gradskom pazaru dramatično doživjeli ove promjene, uvjereni da ostaju bez svog kruha, dok gradonačelnik objašnjava. Pa prema trenutnom planu koji nam je izradio arhitekt, trebalo bi biti otprilike mjesta koliko i poslovnih subjekata je zainteresirano za prodaju, a da su i do sad prodavali na pazaru, tako da ne treba biti straha da netko koji je do sad zarađivao za svoj kruh na pazaru neće u buduće moć, nego jednostavno neki koji su do sad na papiru imali 7,2 metra kvadratna, odnosno dva štanda, a u praksi je to bilo preko 40 metara kvadratnih određenih favela, sada će morati imati kao i svi drugi 7,2 metara kvadratnih i raditi kao i svi drugi i zaraditi za svoj kruh. Radovi bi trebali biti gotovi do 1. travnja, a zakupce će dočekati dostojanstveni uvjeti za rad. Pa dio infrastrukture se seli iz Hrvojeve, ali će se obnoviti. Znači, ovi šatori iz Hrvojeve prelaze na jug, obnovit će se njihova podloga, njihovi zidovi, sama ova tenda koja je bila već i stara, istrošena, šporka i ružna, bit će nova kako bi bilo primjerenije i tako će oni raditi u buduće na južnom dijelu pazara. Gradska vlast ima sluha za prodavače sa pazara i kontinuirano se s njima sastaju. Nije svak u istoj situaciji, jedna priča ovih i srebrnih vrata, druga ovih iz Hrvoje, treća ovih iz juga. Generalno oni su za svi oni su nama isti iz prostog razloga sa što svih njih na neki način remetimo novim planovima za pazar i tražimo rješenja kako ih svih zaštititi. Većina stvarno ih mogu pohvaliti, iako su emotivno vezani za svoje lokacije, razumni su, shvaćaju da pazar mora ići naprijed, da se pazar mora unaprijediti i evo, kao što vidite, na neki način bili su partneri parkovi i nasadima i gradu u ovom procesu i bez ikakvih poteškoća radovi napreduju.
Prema gradskim planovima, razvoj tržnica poprilično je ambiciozan. Pomoći će parkovima i nasadima da se realizira jednim dijelom iz proračuna i sredstava od najma štandova, a pokušat će namaknuti sredstva i kroz apliciranje na europske fondove. U cilju povećanja sigurnosti u cestovnom prometu, policajci Policijske uprave Splitsko-dalmatinske tijekom dana su provodili akciju na prometnicama nazvanu Sigurnosni pojas brzina. Akcijom se između ostalog želi smanjiti broj najtežih prometnih prekršaja vezanih uz prekomjernu brzinu i nekorištenje sigurnosnog pojasa, koji imaju često teške pa i smrtne posljedice. Kako bi ukazali na česte prekršaje koje vode do prometnih nesreća i nerijetko kobnih ishoda, policijski službenici na području Policijske uprave Splitsko-dalmatinske posebno su pažnju posvetili vožnji prekomjernom brzinom i nekorištenju sigurnosnog pojasa u akciji Sigurnosni pojas brzina. Ovo je u biti kontinuitet našeg rada, moramo znati da prometna policija radi svakodnevno. Ova danas akcija je jedan naš način da dodatno pokušamo ukazati sudionicima na cestovnom prometu koliko je bitno poštivati prometne propise, prije svega propise koje se tiču brzine, pa onda pojasa, jasno sve one druge faktore rizika koji negativno utječu u smislu sigurnosti cestovnog prometa. Danas smo ovu akciju, odnosno provodimo je na području cijele policijske uprave, angažirali smo 43 policijska službenika, pokušat ćemo koliko nam to okolnosti dozvoljavaju ili i situacija na terenu promijeniti negdje oko 30 lokaliteta, dakle pokušamo obuhvatiti što više toga da nas ljudi što više vide, ali ne samo da nas vide, nego da zaista tu na tim nekim pozicijama koje smo mi predvidjeli da bi nam mogle biti interesantne, da zaista tu nešto i odradimo i da na taj način dodatno djelujemo na sigurnost cestovnog prometa. Nažalost, ističe voditelj službe za sigurnost cestovnog prometa Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, Siniša Mihanović, vozači unatoč upozorenjima i dalje krše prometne propise. Kad kažem da smo prošle godine evidentirali 10.000, više od 10.000 nekorištena sigurnosnog pojasa, na oko neko može kazati, ne znam, nešti pojas, ali za bilo koji takav prekršaj policajac mora zaustaviti vozača, provjeriti ga, provjeriti šta radi, kako se ponaša i utvrditi taj prekršaj. Dakle, samo pojas koji je ovako, kažem, na oko banalan prekršaj, ali u sigurnosti cestovnog prometa vrlo negativno interesantan, jer svako nevezivanje pojasa može rezultirati teškim posljedicama. Ova akcija, i nazvali smo akcija Pojas i brzina, baš zbog toga što je, mislim, stvari su vrlo jednostavne u cestovnom prometu kao u fizici, što se krećete većom brzinom, kad udarate u prepreku onda su ozljede i materijalna šteta puno veće. Tijekom prošle godine Policijska uprava Splitsko-dalmatinska evidentirala je preko 300 teško ozlijeđenih osoba. Nije to samo da li je neko slomio prst ili ruku, u toj brojci od 300 teško ozlijeđenih osoba zaista ležu životne sudbine, zaista ležu neki doživotni invaliditeti, a sve to zbog brzine u najvećoj mjeri. Brzinu je tijekom današnje akcije prekoračila i Splićanka Mladenka. A šta reći, tako ne, dobro je da zaustavljaju. Neka zaustavljaju, to je njihov posao. Evo i vas su između ostalog zaustavili, što kažete? Ništa, da mi je prvi put. I da me zaustavilo i kaznu. A kazne su paprene. Zaista, kad pogledate bilo koju kaznu, posebno kad su pitanje vozači motornih vozila, zaista kazne od 1000 kuna pa naviše, kad je alkohol pitanje, to su kazne od 5 do 20.000 kuna, pa čak i brzine, isto tako od 5 do 20.000 kuna, zavisi od kojim brzinama govorimo, uz negativne kaznene bodove, uz mogućnost i ukidanja vozačke dozvole. Dakle, točno je da su određene novčane kazne ili jedan dobar dio njih zaista su visoke, ali ja mogu kazati s nekog drugog iskustva, osobno mislim da čak ni visina novčane kazne nije toliko bitna koliko je bitna brzina sankcioniranja. Iz Policijske uprave Splitsko-dalmatinske ističu kako će zadovoljni biti tek kada statistika poginulih i ozlijeđenih osoba na prometnicama bude jednaka nuli. Ne znam kada ćemo doći do nje, ali zaista ćemo napraviti sve da jednog dana do nje dođemo. U kojoj brojici, koja je korelacija kad mi kažemo da prošle godine ova policijska uprava bilježi 22 smrtna stradavanja. Ta brojka je najmanji broj smrtnog stradavanja od kad se uopće te brojke mjere, od kad se i uopće prate. Dakle, to je najmanji broj smrtnog stradavanja u ovoj policijskoj upravi i ovoj županiji od kad postoje takva mjerenja. Na području Republike Hrvatske prošle godine je zabilježeno više od 50 smrtno stradalih, više u odnosu na 2020. godinu, dok ova policijska uprava, evo, na sreću, ima pozitivan trend u smislu da se brojke smanjuju. A i to je broj 22. Pogledajte koliko je nula daleko od toga.
Ovom akcijom Policijska uprava Splitsko-dalmatinska želi podići razinu svijesti svih sudionika prometa. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. Slijedi i vremenska prognoza. Ostanite i dalje uz naš program.